Dobar vam dan na početku VTV Dnevnika. Iz emisije izdvajamo. Na sjednici Županijske skupštine jednoglasno potvrđeni dobitnici ovogodišnjih javnih priznanja Varaždinske županije. Čakovečki i varaždinski gradski vijećnici prihvatili rebalanse proračuna. Bojan Hegedić, novi zapovjednik Varaždinske građanske garde. Radno prije podne imali su članovi Županijske skupštine Varaždinske županije koji su se okupili na svojoj 15. sjednici s 24 točke dnevnog reda. Uz ostalo raspravljalo se o izvršenju proračuna u prošloj godini, poslovanju zdravstvenih ustanova te ovogodišnjim dobitnicima javnih priznanja Varaždinske županije. Kakva je situacija s projektom dogradnje osnovne škole u Ivancu? Može li se dogovoriti da svi gradovi i općine Varaždinske županije sufinanciraju smještaj roditelja u bolnici uz bolesno dijete? Postoji li interes građana za korištenje obnovljivih izvora energije i koliko županija u tu svrhu osigurava sredstva? Tek su neka od pitanja vijećnika postavljenih u sklopu aktualnog sata sjednice županu Anđelku Stričaku. Zanimalo ih je i imali novosti vezanih uz linijski prijevoz. Hoće li župan zatražiti smjenu ravnatelja zdravstvene ustanove i načelnika jedne općine koji se našao u sukobu interesa, te hoće li projekt izmuljivanja Trakošćanskog jezera biti završen do kraja lipnja. Sjednica je nastavljena u nešto mirnijem tonu uz prvu točku dnevnog reda u kojoj je jednoglasno podržan prijedlog odluke o dodjeli javnih priznanja Varaždinske županije za ovu godinu. Pa se tako predlaže za nagradu za životno djelo Petra Horvat posthumno, koja je tijekom svog života ostavila trag darujući svoje vrijeme za volontiranje i humanost. Za nagradu za iznimna postignuća u proteklom jednogodišnjem razdoblju predlaže se kao pravnoj osobi da se nagrada dodijeli Udruženju hrvatskih obrtnika Varaždin, koja ove godine slavi 120 godina organiziranog obrtništva u Varaždinu. Kao fizičkoj osobi predlaže se da se nagrada dodijeli Borisu Kosu, poduzetniku, vlasniku privatne tvrtke za prijevoz u međunarodnom i cestovnom prometu. Nagrada za doprinos ugledu i promociji Varaždinske županije u zemlji i inozemstvu prijedlog je da se kao pravnoj osobi nagrada dodijeli dvoru Trakošćan, najljepšem dvorcu u Republici Hrvatskoj i Europi, koji ove godine obilježava 70. obljetnicu postojanja muzeja. Ista nagrada kao fizičkoj osobi se predlaže da se dodijeli profesoru doktoru znanosti Ivoru Karavaniću, redovitom profesoru odsjeka za arheologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu, koji 30 godina znanstveno proučava špilju Vindija. I na kraju prijedlog je da se nagrada za doprinos ugledu i promociji Varaždinske županije u zemlji i svijetu dodijeli kao fizičkoj osobi gospodinu Marijanu Varoviću, osnivaču i direktoru VTV Varaždinske televizije. Uz ove nagrade Županijske skupštine na svečanoj sjednici povodom Dana županije bit će uručeno i 6 nagrada župana. Vijećnici su na sjednici raspravljali o izvršenju proračuna Varaždinske županije za 2023. koji je ostvaren u rekordnom iznosu od 268,3 milijuna eura, što je za 20,5% više u odnosu na 2022. Rashodi i izdaci izvršeni su u iznosu od 258,2 milijuna eura, što pokazuje da se poslovalo s 8,6 milijuna eura viška, što je prije svega posljedica rasta gotovo svih kategorija prihoda, ali i kategorija pomoći, čija su okosnica bespovratna EU sredstva i projekti su financirani iz EU fondova, uvodno je objasnio župan Stričak. Ukupno ugovorena vrijednost EU projekata koji su se provodili u 2023. godini, iznosi više od 107 milijuna eura, a preko 70% svih tih sredstava je usmjereno za poboljšanje zdravstvenog standarda žitelja Varaždinske županije. EU sredstva jedna su od ključnih komponenti razvoja općina, gradova i županije u današnje vrijeme, kao i njihovo uspješno povlačenje. Varaždinska županija je od 2021. godine pri samom vrhu ugovorenih EU projekata među županijama, a s vrijednošću od 107 milijuna eura u 2023. godini bit će zasigurno vodeća županija. Stopa zaposlenosti jedan je od faktora koji je utjecao na ostvarenje županijskog proračuna kroz porez na dohodak, koji je ključni izvorni prihod županije. U 2023. godini ostvaren je ukupno 21,1 milijun eura s osnove poreza na dohodak, što je za 34% više nego u odnosu na 2022. godinu.
U ožujku 2024. bilo je zaposleno 70.599 osoba, dok je bilo svega 1.171 nezaposlen. Ostvarena sredstva primarno su usmjerena u poboljšanje standarda u zdravstvu i školstvu, što je oko 90% svih izdataka. U zdravstveni sustav izdvojeno je više od 50% proračunskih sredstava, istaknuo je Stričak. Izgradnja i opremanje zgrade centralnog operacijskog bloka, čiji radovi su u tijeku. Cjelovita obnova od potresa glavne bolničke zgrade u Klenovniku. Projekt izgradnje dnevne bolnice jednodnevne kirurgije i OHBP-a u sklopu opće bolnice Varaždin završen je prošle godine. Nacionalni rehabilitacijski centar specijalne bolnice Varaždinske Toplice završen je prošle godine. Specijalističko savršavanje doktora medicine traje. Prosvjeta nosi preko 40% realizacije proračuna u 2023. godini. Najveći infrastrukturni projekti bili su i nadalje Regionalni centar kompetentnosti u zdravstvu, koji je prošle godine završen, te poljoprivredi, koji će biti završen za koja dva mjeseca. Županijski vijećnici su izvršenju proračuna bez dodatne rasprave dali podršku s 29 glasova za i 4 protiv, dok su jednoglasnu podršku dobila izvješća o poslovanju 6 zdravstvenih ustanova u protekloj godini, kojima je osnivač Varaždinska županija. Jednoglasni su bili i prilikom prihvaćanja prijedloga odluke o osnivanju i imenovanju članova koordinacijskog odbora za pripremu i provedbu projekta Varaždinska županija prijatelj zlatne dobi, te prijedloga rezolucije o proglašenju Varaždinske županije sigurnim mjestom za žene. Sjednica je započela minutom šutnje za preminulog vijećnika profesora Marijana Cingulu, te polaganjem prisege novih županijskih vijećnika. Igora Borovca, koji je zamijenio profesora Cingulu kao vijećnik nezavisne liste Ivana Čehoka, te Mire Letić s liste Narodne stranke reformista kao zamjena Sanji Kočet, koja je svoj mandat iz osobnih razloga stavila u mirovanje. Na 9. sjednici Varaždinskog gradskog vijeća vijećnici su većinom glasova prihvatili izvještaj o izvršenju proračuna za prošlu godinu i rebalans proračuna za ovu godinu. S 13 glasova za i 6 protiv, vijećnici su prihvatili prvu točku dnevnog reda koja se odnosila na izvještaj o izvršenju proračuna grada Varaždina za prošlu godinu. Kako je istaknuto u uvodnom obrazloženju, u 2023. godini ukupni prihodi i primici ostvareni su u iznosu od gotovo 70 milijuna eura i manji su za gotovo 15% u odnosu na planirane, a u odnosu na 2022. godinu manji su za 0,76%. Ukupni rashodi i izdaci izvršeni su u iznosu od 65.228.684,76 eura i manji su za 22,83% od godišnjeg plana. Ovo u odnosu na 2022. manje za 14,13%. Rezultat na kraju 2023. godine je višak prihoda i primitaka u iznosu od 4.656.761,90 eura. Uz preneseni višak iz prethodne godine, ukupno raspoloživ u sljedećem razdoblju iznosi 5.913.265,27 eura. Najznačajniji udio u ukupnim proračunskim prihodima i primicima, 94,36% su prihodi poslovanja u iznosu od 65.943.939,61%. I oni su veći za 16,35% u odnosu na isto razdoblje 2022. godine. I prihodi od prodaje nefinancijske imovine u iznosu od 3.941.507,05 eura s udjelom od 5,64. Većinom glasova prihvaćene su izmjene i dopune proračuna za ovu godinu i projekcije za 2025. i 2026. godinu. Ovim izmjenama i dopunama ukupni prihodi i primici povećani su za 652.905,70 eura i iznose 118.201.285,89 eura, a ukupni rashodi i izdaci povećani su za 2.906.271,70 na 125.072.690,89 eura. Povećanje rashoda pokrivena je prenesenim viškom prihoda iz 2023. godine
u iznosu od 2.253.366. I u ovom rebalansu povećali smo prihode od poreza i to porez na dohodak u iznosu od 1.050.000 eura i porez na imovinu u iznosu od 603.766,70 eura. U uvodnom obrazloženju istaknuto je kako se radi o tehničkom rebalansu u kojem su mijenjani izvori unutar proračuna te je raspoređen višak prihoda iz 2023. godine. Najveće povećanje rashoda je bilo na stavci rashoda za zaposlene u iznosu od 1.943.232 eura koji obuhvaćaju rashode za zaposlene u upravnim odjelima grada i zaposlene kod proračunskih korisnika financiranih iz proračuna i rashode za djelatnike u osnovnim školama koji se financiraju iz državnog proračuna. Kod rashoda za nabavu nefinancijske imovine predlaže se smanjenje u iznosu od 477.370,30 eura i na rashodima za nabavu neproizvedene dugotrajne imovine smanjenje od 1.000.000 eura. Na skupini pomoć iz inozemstva i od subjekta unutar općeg proračuna umanjuje se plan za 1.138.988 eura, te novi plan iznosi 45.711.666,33 eura. Povećavaju se pomoći iz državnog proračuna u iznosu od 1.066.829 eura. Najznačajnije za povećanje plaća osnovnih škola prema kolektivnim ugovorima. I u ovom rebalansu su ključne stvari upravo oko dječjih vrtića za koje toliko, ja bih rekao, potpuno neopravdano kritizirati, ali to je vaše pravo, znači da se usklade te plaće u nekakvom tempu koji je moguć za ovaj, za održivost ovog proračuna. Upravo recimo za kontrolu zraka koju je gospođa Novak spominjala i još i za sport naravno i za sve ostale stvari koje ovaj grad čine Varaždinom. Čine ga najboljim gradom po kvaliteti života, čine ga najboljim gradom za gospodarstvo u Republici Hrvatskoj i mislim da svi mi koji i vodimo grad, ali i vi vijećnici koji na neki način također upravljate ovim gradom kroz ove odluke, možete mirne duše vidjeti i utvrditi da se ovaj grad ulaže prvenstveno u ljude, ali i u ovo ostalo, sve što čini ovaj život kvalitetnim. Rebalansom će biti povećana pomoć iz državnog proračuna. Najznačajnije je za plaće djelatnika osnovnih škola prema kolektivnim ugovorima, a sredstva su veća i za gradske upravne odjele. Rebalansom su osigurana sredstva za opremanje dječjeg vrtića u Hrščici, rekonstrukciju dvorane Graberje, sufinanciranje privatnih dječjeg vrtića, smještaj djece kod dadelja, pomoć umirovljenicima, sportske manifestacije, povećanje plaća djelatnika dječjeg vrtića i ulaganje u objekte te ostalo. Većinom glasova rebalans proračuna prihvatili su i čakovečki gradski vijećnici, koji su se treći put ove godine sastali na 24. sjednici gradskog vijeća. Glavna točka dnevnog reda 24. sjednice Čakovečkog gradskog vijeća bile su izmjene i dopune proračuna, a gradonačelnica Ljerka Cividini istaknula kako se proračun povećava za 11 milijuna eura. Oko 8,5 milijuna odnosi na povećanje prihoda i primitaka, dok se razlika naravno od nešto manje 2 milijuna odnosi na preneseni višak temeljom izvršenja i zatvaranja 2023. godine. Sami rashodi povećani su također u tom udjelu, s tim da se investicije povećavaju za 8 milijuna eura, dok se razlika povećanja odnosi na pojedine materijalne rashode, dakle ulaganja u pojedine objekte kojima upravlja grad Čakovec, ali i na rashode vezane uz povećanje koeficijenata i novih potpisanih ugovora za javne ustanove kojima upravlja grad Čakovec. Nastavljaju se sve investicije koje su bile u planu proračuna za ovu godinu. Jedina promjena je povećanje investicija vezano uz rekonstrukciju prometnica u Ivanovcu.
Radi se o prometnici koju smo prijavili na fondove, očekujemo rezultate, ali bez obzira na to osigurali smo dodatna sredstva u proračunu tako da možemo krenuti sa provedbom javne nabave i da se investicija napokon započne. Tu je početak radova na rekonstrukciji raskrižja Tome Masarika i Ivana Mažuranića i pri kraju smo sa projektnom dokumentacijom za rješenje raskrižje ulice Golubetke i Sportske, dakle investicije koju smo dogovorili u sufinanciranje Hrvatskih cesta. Potpisani su ugovori s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost za uređenje parka kod Staračkog doma u gradu, a povećana investicija je za završetak uređenja parka Martane na jugu grada. Dobiveno je zeleno svjetlo od Ministarstva za dogradnju druge osnovne škole, a izgradit će se i nova škola. Prihvaćena su idejna rješenja. Nova škola bi bila kao produžetak područne škole prve osnovne, tako da nemamo zapošljavanja ravnatelja i tehničkog dijela, ali s obzirom na broj razreda usuglasili smo potrebe i želje, tako da se dalje ide sa glavnim projektom, ali smo paralelno s tim povećali davanja za otkup zemljišta potrebnih za prometnu infrastrukturu, neophodnu za formiranje same parcele i građevinskog dijela nove buduće škole, tako da je investicija kupnje zemljišta povećana u ovim izmjenama i dopunama proračuna. Investicije će biti odrađene u pojedinim mjesnim odborima. Tako da se dovršava oprema kuhinje u mjesnom odboru Krištanovec, dovršavaju se uređenja na području Dravskog bazena u mjesnom odboru Novo Selo na Dravi i Šandorovec potrebno za dovršetak pojedinih radnji dogovorenih sa predsjednicima mjesnih odbora i napokon započinje i rekonstrukcija sportskog centra u samom Ivanovcu. Rebalansom su povećana sredstva za kupnju radnih bilježnica za osnovnoškolce, te su osigurana sredstva za opremanje dječjeg vrtića Cipelica, čija je gradnja pri kraju. Unutra su povećani i iznosi za subvencije naših socijalno ugroženih stanovnika treće životne dobi, s obzirom da smo povećali limit u iznosu isplata iznosa za Uskrs, na taj način ili nešto tome slično, planiramo i realizirati davanja za božićne praznike, tako da smo i taj dio uspješno iskorigirali i na određenim mjestima izvršene su i korekcije za davanja za sport i kulturu. Kao važnu točku gradonačelnica Cividini izdvojila je izmjene i dopune ovogodišnjeg financijskog plana javne vatrogasne postrojbe Čakovec, koja je dobila suglasnost za odobrenje kreditnog zaduženja od 1,2 milijuna eura za kupnju autoljestvi. Grad je ove godine osigurao 46 tisuća eura za sufinanciranje kupnje starih kuća na području mjesnih odbora, dok će do 2000 eura građani moći ostvariti za izgradnju sunčane elektrane za vlastitu potrošnju električne energije u kućanstvima. Slijedi blok kratkih vijesti. Župan Koprivničko-križevačke županije Darko Koren u naselju Ždala održao je kolegi s gradonačelnicima i načelnicima općina s područja županije na kojem se raspravljalo o rješavanju imovinsko-pravnih odnosa vezanim uz nekretnine u vlasništvu Republike Hrvatske na području županije, zatim o mogućnostima uključivanja jedinica lokalne samouprave u sufinanciranje korisnika i rada udruga Mali princ Đurđevac, Latice Koprivnica i Maslačak Križevci, te o inicijativi za osnivanje radne skupine za proglašenje nacionalnog parka Rijeka Drava, o čemu će se raspravljati i odlučivati na idućoj županijskoj skupštini. Župan je obrazložio prvu točku dnevnog reda koja se odnosila na pitanje rješavanja imovinsko-pravnih odnosa vezanim uz nekretnine u vlasništvu Republike Hrvatske na području županije. Riječ je o 110 predmeta, njih 95 su predmeti fizičkih i pravnih osoba, a 15 predmeta se odnosi na jedinice lokalne samouprave, pojasnio je župan i dodao kako je u većini predmeta zbog proteka vremena od podnošenja zahtjeva potrebno obnoviti dokumentaciju koja je priložena uz zahtjeve, te da će županija prikupljati lokacijske informacije te pribaviti podatke da li je za određenu nekretninu podnesen zahtjev za povrat ili naknadu oduzete imovine. Potom su predstavnici udruga Mali princ Đurđevac, Latice Koprivnica i Maslača Križevci predstavili rad udruga koje se bave osobama s teškoćama u razvoju te uputila apel prema općinama i gradovima da se prema mogućnostima dodatno uključe u sufinanciranje korisnika i rada udruga. Župan Koren je istaknuo kako je županija kroz provođenje odgovorne socijalne politike vrlo senzibilizirana s udrugama koje se bave osobama u potrebi, te je istaknuo kako je županija svaku od udruga pomogla s 4100 eura, te da će i dalje stajati na raspolaganju za potrebe.
Sudionici kolegija u zadnjoj točki dnevnog reda su raspravljali o inicijativi za osnivanje radne skupine za proglašenje Nacionalnog parka Rijeka Drava, koji je pokrenuo Klub nezavisnih u Županijskoj skupštini Koprivničko-križevačke županije, a o kojoj će se raspravljati na idućoj sjednici skupštine. Na nogometnom igralištu u Reki održano je 23. gradsko vatrogasno natjecanje vatrogasne zajednice grada Koprivnice. U jutarnjim satima natjecala se vatrogasna mladež, ukupno 19 ekipa, a popodne su svoje vještine pokazale seniorske ekipe, također 19 ekipa. Natjecanje je otvoreno svečanim podizanjem zastave koju su podigle članice mladeži DVD-a Koprivnica, te se okupljenima obratio Željko Cvrtila, zapovjednik vatrogasne zajednice grada Koprivnica, i Darko Lončarek, zapovjednik DVD-a Reka, kao domaćina. Tijekom dana izmjenjivali su se na stazama najbolji koprivnički vatrogasci, a nastupile su ekipe iz gotovo svih gradskih dobrovoljnih vatrogasnih društava. Na zatvaranju natjecanja i proglašenju rezultata okupljene je pozdravio saborski zastupnik i gradonačelnik Mišel Jakšić, koji je čestitao svim natjecateljima na radu i trudu koji su uložili kako bi nastupili na ovom natjecanju, a Slavko Tucaković, glavni vatrogasni zapovjednik Republike Hrvatske i predsjednik vatrogasne zajednice grada Koprivnice, uručio je pehar Danijelu Matijakoviću, zapovjedniku DVD-a Koprivnica, koji je ove godine ukupni pobjednik. U ukupnom poretku drugo mjesto zauzeo je DVD Draganovec, a treće mjesto DVD Starigrad. Film Blizu, bliže Varaždin proglašen je najboljim u kategoriji turističko-promotivnih filmova na 32. Hrvatskom festivalu jednominutnih filmova koji je od 5. do 9. lipnja održan u Požegi. U samo jednoj minuti film Blizu, bliže Varaždin pokazuje čari i jedinstvenosti Varaždina. Film gledatelje dinamično vodi kroz slikovite ulice i trgove te usporedno oslikava svakodnevni život Varaždinaca stvarajući snažan vizualni doživljaj, a za turističku zajednicu grada Varaždina 2022. godine realizirali su ga Krunoslav i Lukas Weinpert iz agencije Pointers Travel DMC. S obzirom na važnost promotivnih videa za promociju destinacije, turistička zajednica grada Varaždina kontinuirano izrađuje nove videomaterijale tematski vezane uz pojedine turističke proizvode, događanja, ali i imidž destinacije, posvećujući pažnju inovativnom i kreativnom prenošenju doživljaja i poruke. Osim u sklopu projekcija turističko-promotivnih filmova, nagrađeni film turističke zajednice grada Varaždina prikazan je i u sklopu službenog programa festivala u gradskom kazalištu Požega, gdje je održana i dodjela nagrada. Hrvatski festival jednominutnih filmova najstariji je međunarodni filmski festival u Hrvatskoj. Za ovogodišnje izdanje festivala u 4 kategorije je pristiglo ukupno 737 filmova iz 69 zemalja, što najbolje govori koliko je Požeški festival cijenjen i priznat u svijetu. Organizator festivala, koji njeguje specifičnu formu iznimno zahtjevnu i poticajnu za kreativnost autora, je udruga GFR Film Video Požega, a tijekom godina okupio je brojne poznate domaće, ali i strane filmske redatelje, scenariste i scenografe. Otvorene su prijave za natjecanje u kuhanju gulaša u kotliću Ivanečki kotlić. Manifestacija je to koju organizira grad Ivanec, bit će održana u subotu 22. lipnja od 9 do 12 sati u skate i biciklističkom parku Ivanec. Rok prijave je do 14. lipnja. Sudjelovati mogu ekipe mjesnih odbora, udruge, društva za šport i rekreaciju, kudovi, sportske ekipe, lovci, ribiči, kvartovske i druge neformalne ekipe s područja grada Ivanca i šire, a dobrodošli su i svi ostali zainteresirani gosti i ekipe. U slučaju kiše akcija se odgađa za sljedeći dan ili za tjedan dana kasnije, a sav prikupljen prihod od podjele gulaša bit će uplaćen u korist zaklade grada Ivanca. Za sve sudionike i posjetitelje pripremljen je tamburaški program uz sparingaše iz Prigorca. Pravila sudjelovanja i ostale informacije dostupni su na internetskim stranicama grada Ivanca. Varaždinski gradonačelnik Neven Bosilj održao je prijem za članove Varaždinske građanske garde, a tom je prilikom predao sablju novom zapovjedniku Purgara Bojanu Hegediću. Varaždinska građanska garda, povijesna postrojba grada Varaždina, poznata je po očuvanju tradicije i sudjelovanju u svečanim manifestacijama. Osnovana u 18. stoljeću, garda je simbol povijesti i kulturnog nasljeđa Varaždina. Novo izabranom zapovjedniku Varaždinske građanske garde Bojanu Hegediću, gradonačelnik grada Varaždina Neven Bosilj predao je sablju, koji je tim činom i službeno preuzeo tu dužnost. Bosilj ističe kako je Varaždinska građanska garda od izuzetne važnosti za održavanje tradicije.
Varaždinska građanska garda je jedino nematerijalno kulturno dobro grada Varaždina. Sljedeće godine slavi 275 godina. Neizbježni su u svakoj protokolarnoj aktivnosti grada Varaždina. Čuvari su naše prošlosti. Svaki subotu imaju smjenu straže ispred ulaza u gradsku vijećnicu. Organiziraju pucanje stopa, organiziraju humanitarne likovne kolonije. Grad Varaždin purgarima je osigurao i kombi vozilo koje će uvelike olakšati njihove aktivnosti. I mislim da su zaslužili da im grad Varaždin donira, odnosno odobri sredstva za novo vozilo, jer oni ne predstavljaju samo grad Varaždin u granicama Lijepe naše, nego putuju diljem Europe od Beča, Schaffhausena, Koblenca i na ovaj način ćemo im olakšati ta njihova putovanja. Za kombi vozilo grad je izdvojio 20.000 eura. Ono je brendirano, znači, znakovima grada Varaždina i Varaždinske građanske garde, a u principu ja vjerujem da će ga koristiti za svoje potrebe i dame u haljinama, koje su od nedavno zasebna udruga naših dama u haljinama, više nisu zajedno sa purgarima, jer je to bio isto jedan od načina da se zadrži status nematerijalnog kulturnog dobra za naše purgare. Novo izabrani zapovjednik Bojan Hegedić, profesor u Srednjoj strukovnoj školi Varaždin, purgarima se priključio početkom 2018. godine, a već godinu kasnije je proglašen najpurgarom godine. Izuzetna mi je čast postati zapovjednikom Varaždinske građanske garde i predstavljati naš grad. Zahvaljujem se gospodinu gradonačelniku na doniranom vozilu koje nam je bilo jako potrebno. Bivši zapovjednik Dražen Loparić, koji je dužnost preuzeo 2018. godine, ističe kako je Varaždinska građanska garda sada sigurno u dobrim rukama. U preuzimanju moje funkcije u to doba garda je bila u prilično lošem stanju. Zahvaljujući ovakvim ljudima kao što je Bojan, zahvaljujući mladima entuzijastima, uspjeli smo se konsolidirati, povezati. Eto, primili smo nedugo i 5 novih članova, 6 još čeka termin za obuku. Garda se konstantno pomlađuje i to je samo dokaz da će trajati, da garda se ne može ukinuti, ne može se ugasiti. Varaždinska građanska garda broji oko 30 članova i provodi brojne aktivnosti u Hrvatskoj i Europi. Stigli smo do kraja VTV Dnevnika. U našoj središnjoj informativnoj emisiji s vama smo ponovno sutra. Do tada, doviđenja.